Posmrtni ostaci dvojice Bošnjaka koji su ubijeni 1992. godine dovezeni su u srijedu predvečer u memorialni centar Kamičani u Kozarcu, gdje će im u četvrtak biti klanjena dženaza. Njihove tabute dočekali su članovi porodica kako bi se posljednji put oprostili. Ferida Sikirića ispraća rođak Dževad, koji inače živi u Austriji. Ubijeno mu je 28 članova porodice, a Ferid je posljednji pronađeni. Sve su bili civili i iz svake kuće maltene sve pobijeni. Moje prve komšije zvali se Sušći, oni svi pobijeni, svi su pobijeni. U svakom julu mjesec dođem ovdje, ovo je za mene nešto teško, ali to se obveze svi nas, Bošnjaka muslimana. Tabute su u tišini dočekali mještani Kozarca, Prijedora, Sanskog mosta, a među njima oko 100 biciklista koji su tokom dana krenuli iz Bihaća kako bi žrtvama odali posljednju počast. Dolazimo ovdje već 3. godinu i možemo reći da ove godine već ima interesa iz drugih gradova širom Bosne i Hercegovine, a pogotovo nas raduje što su ovdje mještani zajedno sa nama, znači iz Kozarca, iz Prijedora, i evo ovi neki 100 km, znači prevezli smo i evo ako Bog da završili smo ovaj godišnji maraton. Uvijek je teško, uvijek se ponavlja, svaki put je teško. Nikad ne može biti da je to čovjek, daj Bože da se nađu svi, da svi nađu smira i da se ukopaju, Da se nestali pronađu i dostojno ukopaju, želja je i glavnog kozaračkog imama. 31 godinu nakon toga mi još uvijek tragamo skoro za 500 naših ubijenih, naših šehida kojima još uvijek ne pronalazimo trag gdje su pokopani. Nažalost, za to su potrebna svjedočanstva naših komšija koji su svjedoci ovoga genocida i ovih stradanja koja su se desila na ovome području, i potrebno je dakle da nam pomognu ako ništa u tom rasvjetljavanju dakle lokaliteta. Ferid Sikirić i Izet Mešić bit će ukopani na šehidskim mezarima Hambarine i Skela. Riječ je od 2 od 8 lokacija koje su predviđene za ukop i proglašene šehitlucima. Podsjećamo, prva kolektivna dženaza za ubijene Bošnjake Prijedora obavljena je 1998. godine u Sanskom mostu. Prijedor je, nakon Srebrenice i Sarajeva, mjesto najvećeg masovnog zločina nad civilnim stanovništvom u Bosni i Hercegovini za vrijeme agresije.